Zastupnik IDS-a Marin Lerotić u Saboru je govorio o temi o kojoj su sve glasnija šuškanja u Istri, a riječ je o pitanju prodaje Uljanik brodogradilišta 1856, odnosno udjela države koji u Uljanik brodogradilištu čini preko 54%. Lerotić napominje kako je češko poduzeće C Industries još prošle godine dalo obvezujuću ponudu o kupnji brodogradilišta Uljanik 1856 u iznosu od 155 milijuna kuna ili 20 milijuna i 572 tisuće eura i još minimalno 75 milijuna kuna ili 10 milijuna eura dodatnog kapitala da se pokriju nastali gubici i stabilizira poslovanje. Posebno je naglasio da se CE Industries u Češkoj i Slovačkoj bavi proizvodnjom i prodajom naoružanja, te u svojoj ponudi za kupnju najavio da će se nastaviti baviti brodogradnjom, ali i drugim djelatnostima u kojima posjeduje iskustvo i znanje, a za što se vrlo lako može zaključiti da je proizvodnja naoružanja. Istaknuo je kako vjeruje da građanima Pule nije prihvatljivo da se u centru Pule proizvodi oružje, municije ili drugo naoružanje, te ukazao na činjenicu trenutnih prostornih planova grada Pule koji to područje definiraju kao brodograđevno, što je izuzetno bitno za Pulu, Istru, ali i Hrvatsku, koje je prijeko potrebna proizvodna djelatnost i izvozna industrija. Želim jasno istaknuti da država i vlada moraju jasno i nedvosmisleno odgovoriti na pitanje što žele da se proizvodi u Puli i za to dobiti podršku građana Pule, ali i gradskog vijeća, te se postaviti po pitanju brodogradnje u Hrvatskoj, naročito kada znamo koliko brodogradnja može i mora biti strateška djelatnost u Republici Hrvatskoj. Lerotić je podsjetio na ponašanje vlade 2018. i 2019. godine, kada je država kao najveći pojedinačni vlasnik s 25% udjela u vlasništvu digla ruke od brodogradnje u Puli, poslavši jasnu poruku kada na zadnjoj skupštini društva nije predložila člana nadzornog odbora ispred države, iako je bila najveći pojedinačni vlasnik. Ne želimo da se to ponavlja, stoga država mora stati iza brodogradnje, kao što je svojevremeno stala iza Podravke kada se ovdje na Markovom trgu birala nova predsjednica uprave, bivša ministrica gospođa Dalić. Bitno za znati da je udio države u vlasništvu Podravke istih 25% kao što je bilo tada i u brodogradilištu Uljanik. Brodogradnja čini veliki dio pulskog identiteta, te je vrijeme da ova vlada pokaže razumijevanje prema tom identitetu i napokon po pitanju Uljanika učini ispravnu stvar, zaključuje zastupnik IDS-a.